sam evo i jučer to komentirala na društvenim mrežama da je ovaj puta premijer Plenković pokazao ne samo da ima pokvaren radar za kadar, nego i da mu i osjećaj za tajming, koji je inače njemu jako bitan, zbilja ne štima. Jer inaugurira za ministra graditeljstva, i to je jednog od ključnih ministara u ovoj vladi iz razloga što je to ujedno i koordinator obnove, čovjeka koji je ne samo povezan sa ruskim kapitalom na neki način kao pa tu smo nešto zajedno investirali, nego je čovjek bio vlasnik firmi koje su direktno radile sa u sklopu grupe koja je između ostalog odgovorna i za uništavanje tvrtke Hidroelektra niskogradnja. Ne znam da li se sjećate tog slučaja, ali zbog toga je protiv te grupacije pokrenut bio i kazneni postupak 2018. godine. Čovjek je u eklatantnom primjeru sukoba interesa, jer je sam naravno vodio i tvrtku Kupari kroz koju se trebala realizirati investicija u hotel za koji je zapravo sva društva arhitekata u Hrvatskoj u Dubrovniku tražila da se taj hotel zaštiti umjesto da se sruši. Dakle, to će nam biti ministar graditeljstva. I nevjerojatno je da si Plenković dozvoljava da stavlja osobu za ministra koji bi trebalo, za koju bi sad trebalo izmisliti novi institut poslovnički, a to je opoziv prije imenovanja. Dakle, čak i onaj prvi izbor koji je isto bio loš, ali nije bio toliko rizičan u smislu utjecaja određenih krugova na samog ministra. Ovaj ministar je ucijenjiv od početka. Od početka. I on ne smije postati ministar. A to da su ga ovako izvadili iz šešira samo govori o potpunom nedostatku kadrova unutar HDZ-a.